Dobar dan! Dobar dan, dragi ljudi! Dobrodošli u naš novi video. To jest, ovo je video gdje ćemo vam napokon otkriti spol naše bebe. Odnosno, da li se to u mom trbušiću nalazi jedan dječak ili pak jedna djevojčica. Ako vas zanima kojeg je spola naša mala bebica, vi slobodno pogledajte ovaj video do kraja. I uživajte! Tu je počela nekako naša priča. Za prvu godišnicu braka sam bila trudna sa Vitalijem. Dobili smo ga znači nakon godinu i pol braka. Sad za osmu također trudna. Eto mali uvod da vidite kako smo mi to sve počeli. Rođenja od davina, mom si srcu boja vina.
rodiče ti, mi, čeri sina, živjet ćemo 100 godina. Od početka pa do kraja ima nešto što nas spaja, jer je život samo igra, lupoj moj baš nas briga. Dobit ćemo curicu! Hej ljudi, ja ću dobit jednu serku. Bravo, Mekana! Komentar slobodno napišite što ste im mislili da će biti curica ili dječak.